Dragi naši gledatelji, u ovoj emisiji podsjetit ćemo vas gdje smo bili ove godine i što smo zabilježili našom kamerom. Snimili smo 50 emisija, putovali po Lijepoj našoj, razgovarali s 400 osoba, a naši gosti bili su sportaši, treneri, gradonačelnici, načelnici, znanstvenici i mnogo drugih poznatih i nepoznatih osoba. Snimili smo niz priloga u kojima nam je prvenstveni cilj bio poticati svijest o važnosti bavljenja sportom, te istaknuti edukativni i kulturni karakter posebnih priloga vezanih uz predstavljanje pojedinih gradova, općina, klubova, sportaša, škola i turističkih zajednica. Putovali smo i kamerom zabilježili lijepe sportske priče. Prezentirani su gradovi, općine, klubovi, udruge, mali i veliki sportaši, rekreativci i vrhunski sportaši. Uz prezentaciju sporta u klubovima i sportovima kroz trenere i vrhunske sportaše, učili smo osnovne elemente u nogometu, košarci, odbojci, plivanju i ostalim sportovima. Snimili smo mnogo školskih i klubskih natjecanja, turnira i utrka. Kao i prošlih godina, i ove godine donosimo pregled emisija što smo snimili i gdje smo bili.